Komentiram to na ovaj način, kao što je predsjednik države Milanović dva puta zabranio generalu Kundidu da dođe na saborski odbor pa da kaže ono što javnost zanima iz prizme, iz kuta gledanja jednog vojnika, pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske, načelnika glavnog stožera, prvog vojnika na kraju krajeva Hrvatskoj, koji ne pripada niti jednoj političkoj opciji. To je zabranio dva puta jer nije želio ono što sam ja pročitao na dopisu koji sam ja zatražio od generala Kundida, da to general Kundid kaže na odboru. Pa sada dolazi drugi čovjek NATO-a na saborski odbor, želeći objasniti ponovno i hrvatskoj javnosti, ali i saborski zastupnici, pa i predsjedniku Milanoviću, šta znači NSAT misija. Sada ovo spriječava Arsen Bauk, ne sazivajući tu sjednicu i odbijajući pozvati, to je odbijajući sazvati i organizirati sjednicu na kojoj će prisustovati dužnosnik NATO. Mogu samo jednostavno reći da je produžena i nastavak politika onoga što je Milanović započeo, a to je urušavanje odnosa Hrvatske sa NATO-om i sa zapadnim saveznicima, ali evo to sada nastavlja raditi Bao. Gospodin Boris Ruge će doći i biti će u Hrvatskom saboru, iako na sabor već sada su najavili SDP-ovi oporbeni saborski zastupnici, to je članovi odbora, da neće prisustvovati tom odboru. Prisustvovat ćemo mi, prisustvovat će hrvatska javnost kroz medije i čuti će iz prve ruke šta drugi čovjek NATO-a govori o NSAT-u misiji i na taj način po 10. puta opovrgnuti teze i Milanovića i oporbe i Bauka i svi onih koji tvrde da je ovo uključenje u nekakav rat ili da, ne znam, šaljemo hrvatsku vojsku, hrvatsku vojnika u Ukrajinu. Pa evo, bit će zanimljivo poslušati i drugog čovjeka NATO-a, kako, na koji način on objašnjava to i na koji je, kakav način će to izreći na odboru, iako na odboru neće biti niti Arsen Bauk, niti nitko od SDP-a, kao što je i naredio, zapovjedio im vrhovni zapovjednik Zoran Milanović. Na nekoliko načina to komentirati, pošto govorim o kameri, izabrat ću jedan najpristojniji način. Nema ko šta dolaziti u Hrvatski sabor iz NATO. NATO koji smo 15 godina članice, dolazi u Hrvatski sabor, ne dolazi u Hrvatski, dolazi na odbor, saborski odbor, koji poziva i razgovara sa svim ljudima koji su trebali razgovarati, za koji javnost postoji interes po određenim pitanjima, u ovom slučaju obrane. I ako ćemo tako razmišljati, ako ćemo ići potpuno u krajnost, kao što sam rekao i neki dan na televiziji, gdje idemo mi kao Hrvatska? Koji je naš smjer? Jel mi idemo u nekakvu nesvrstanu priču, idemo u nekakvu izolacijsku politiku, idemo na način da ćemo jednostavno odustati od svih bilaterala, od svih savezništava, od svih prijateljskih odnosa, jednostavno reći, mi Hrvati smo ovdje dovoljni sami sebi, najpametniji smo, najbolji smo, najbogatiji smo, najbolje smo opravili, najjači smo vojna sila, ne može nam niko ništa, niko nam ne treba. Pa ako ćemo se tako ponašati, onda, eto, onda to tako treba objasniti, Bauk treba objasniti Milanović zbog čega guraju Hrvatsku u tu krajnost, zbog čega se stalno Hrvatska kompromitira sa svojim saveznicima i zbog čega se ovo Hrvatskoj čini. Ovo nema veze, ponovit ću ponovo, je ključno reći, nema nikakve veze više ovo sa politikom, HDZ-a, SDP-a, ne znam će. Ovo je pitanje politike, šta će Hrvatska u budućnosti biti i u kom smjeru Hrvatska ide u ovom smjeru. Nema veze SDP, to nema nikakve veze. Mi guramo Hrvatsku u jedan nepovratni put zbog kojeg smo 90. godine krenuli u samostalnost sa referendumom, a onda sa krvavim ratom izborili ovo što danas imamo. Sve ovo što se sad radi, to je politika poništavanja svega onog što činimo, radimo i smjeru koju Hrvatska treba ići. Ako se ne izglasa, onda se postavlja pitanje koje se u kom smjeru Hrvatska ide. Ovo nema veze ni sa HDZ-om ni sa SDP-om. Ovo nije nadmudrivanje u Saboru, hoće dobiti neku većinu ili neće dobiti većinu, pa će politički doživjeti štetu. Političku štetu će doživjeti Hrvatska država i hrvatski narod. I svi mi ovdje koji smo okupljeni oko spomenika heroja Domovinskog rata, svi mi zajedno, a i njegova žrtva će biti na kraju krajeva dovedena u pitanje kao žrtva svih onih koji se bore za Hrvatsku. U kom smjeru Hrvatska ide? Ovo je politička šteta prve kategorije upravo za Republiku Hrvatsku za njenu budućnost.